Zračnoj luci Zagreb povodom reportaže, to je snimanja HRT-a o nama spotersima. Fotokontest bio, Aha, ovo tu. Što sam ti spomenuo, da, vezano za časopis Aerosvijet. Aha. I onda u biti vi objavite tamo fotografije i čitatelji odaberu. U tom časopisu da, se objavljaju fotografije i čitatelji Aerosvijeta onda glasaju za najbolju fotografiju i evo, pobjednik je znači dobio njemačko zrakoplovna tvrtka Lufthansa daruje 2 povratne karte na bilo gdje možeš odletiti s njima. I to isto, da. Ovo sportom u principu se mi već bavimo nekoliko, znači zadnjih godina, recimo 7-8 godina. Osnovali smo udrugu prije 2,5 godine, to je Hrvatski zrakoplovni forum, gdje postoji spoterska sekcija. Spotting je u principu jedan hobi ljubitelja zrakoplovne fotografije. Uglavnom, znači, tu fotografiramo avione za svoje privatne kolekcije, kao i za naš forum, najveći, i za internetske tražilice gdje onda objavljujemo te fotografije. Dakle, suradnja zračne luke Zagreb, prvenstveno ovdje, je započela tek prije nekoliko mjeseci. Sada se taj naš hobi, u principu imamo manevra razvijati ga, jer aktivno znači, surađujemo sada sa zračnom lukom što se tiče same najave spottinga i komunikacije na obostranu korist. Dobro, prije te suradnje nije baš bilo jednostavno, bilo je nekih problema, je li tako? Da, prije te suradnje dolazilo je do nesporazuma i do neshvaćanja od strane lokalnog stanovništva, ali i odjela sigurnosti zračne luke, odnosno policije. Sada smo mi njima prezentirali naš hobi i ja bih se zapravo htio ovdje i zahvaliti upravi Zračne luke Zagreb i Aerodromskoj policiji, prvenstveno gospodinu Tončiju Peoviću, koji nas je podržao od nedavnog dolaska i koji je zapravo pokrenuo ponovno ovu priču suradnji između spotersa i zračne luke. Dobro, a vi ste zaljubljenici avioni ili se baš sve svodi samo na fotografiju? Uglavnom su to zaljubljenici u zrakoplovstvo općenito. Spotersi su kako entuzijasti, tako imamo znači i ljudi iz struke, znači pilota, mehaničara, kontrolora leta i sl. A kako ljudi reagiraju na vaš hobi? Kako mislite? Kako? Pa čula sam da zapravo nisu baš razumjeli da su čak jedni Da, imali smo problem prošle godine, naime bili smo tu iza ograde, normalno znači snimali avione, da bi nakon nekog vremena ovdje lokalno stanovništvo, znači koje se tu nalazilo, oni su nas primijetili, nisu znali o čemu se radi, nazvali su 9-2 policiju sa izjavom da netko stoji, znači par dečki pored ograde, imaju nešto u ruci upereno prema aerodromu i prema avionima. To je nažalost izazvalo paniku ovdje u zračnoj luci i u aerodromskoj policiji, na što su oni naravno poslali 25 svojih ljudi i 5 defendera da pročešljaju cijeli taj dio. U međuvremenu smo mi otišli, tako da je zaista nastala jedna panika kod njih jer nas nisu našli, nisu znali o čemu se radi. Sadašnjom suradnjom, velim, na obostranu korist, ovakvi problemi su riješeni. Može. Ovako, ovo je fotoaparat Canon 400D.
na koji je trenutačno stavljen sad objektiv 100-400 isto marke Canon. Trenutačna isplativost, to je trenutačna cijena ovog fotoaparata je 400 eura, a recimo objektiv je jedno 2000 eura. Na današnjem tržištu u dućanu normalno to je jedan od boljih objektiva. Stvarno i služi nam jako baš za objekte u zraku. Za recimo objekte koji su statični prikaz, znači na zemlji, i onda mijenjamo objektive i stavljamo objektive recimo 18-50. Dobro, recimo što vas najviše fasciniralo? Što je najposebnije kada vidite? Najviše nas fasciniraju zrakoplovi koji dođu u našu zemlju prvi puta, znači te registracije njihove i recimo posebnost tih šara na avionu, to jest boja. Kad dođe neki avion iz egzotične zemlje, onda je jako zanimljivo. Aeromeeting ste već jedan pripremili ovo ljeto. Ovo ljeto je bio, prošlo ljeto je drugi aeromeeting bio, znači taj aerodernek popularni u Splitu, to smo mi znači organizirali u suradnji sa Zračnom lukom Split. I sa časopisom jednim također surađujete? Surađujem, da, službeni sam fotograf, časopis Aerosvijet, to je recimo dodatni posao. A koliko se raditi osobi? Pa, avione iz zrakoplovstva pratimo 93. godine. Znači, dosta dugo sudjelujem u tome, idemo na aeromeetinge. Ne mogu više držati osmi. Da, ni ja. Ostremda.